u jednoj zimskoj noći, tam gdje je visok brijeg, smrznuo se potočić i pokrio ga snijeg, a jedan mali seko taj potok traži sud. Gdje kud je nestao, to njemu tišti grud. Žali se ko sam, žali srcem svim, i tužan misli zeko, da gdje je potok taj. Možda vas te slijedi on u dalek južni kraj. Žali srcem svim i tužan misli zeko, da gdje je potok taj. Možda nas te slijedi on u dalek južni kraj. I dolazak nove 2023. godine. Svoj radost na ovaj dan, dan dječje radosti, želimo da podijelimo sa vama. Da bismo vas razveselili, pripremili smo nešto što mi djeca najbolje znamo. A to su pjesme, igre, ples i zabava. Da sam želimo da na trenutak zaboravite svakodnevne brige i naučimo te da se veselite, pjevate i zaplešite sa nama. Današnju svečanost započet ćemo tačkom koju uvode naši najmlađi učenik prvog razreda pjesmom Padaj, padaj, Snježiću. Podržite ih velikim aplauzom.
Repova 300 hiljada nogu, na bosnu glavu staviti mogu.
I duh rudarski s punom paradom, s pijukom, lampom i dugom bradom, u kristal kucka, kamenja para, kroz Bosnu traži, rudišta stara, po zemljom brda gvozdeno buši, uz vreli izvor obojke suši. Gori stijena trpti ko živan, iz nju se voda studena sliva, bi se nam gori najmanja kap. U kvancu vješta ko srma, potok se ruši s kamena strma i pravi prvi pirušan slov. Na kraju gleda i rijeka se vije, matica drna sredina u njih. Dobro. Bravo. Lijep raspoloženje, da se na vodanju. Plesko zajedno se raša povačećima uz hoki pol. Ajmo hoki pol. Ajmo hoki. Ajmo hoki. Ajmo život se sanja, budući ali kažu najbolji budi. Na život treba mnogo znanja, rekao su da vam zaradi. U nauku
nam je sretan početak i mnogo, mnogo nam je ljubi. Znanje je znanje, najveći metak za njega može sve da se kupi. Malo prije se, pošto neće, jer je tiho. Snjegoviću, kukuljno sam, od čega je tvoja kosa? Moja kosa je slami. Zar od slami? Da, od slami, da divna kosa zove. A šta ti je tu na glavi? Na glavi mi lona sklovi. A šta će ti metla ovo? Da pomećem snijeg sa krova. Snješko, čudan ti, od slami ti kosa stajiš kao ti. Se svije ga buc. Još samo mi nešto reci, od čega ti je nos? Tvoj nos je od mrkve, je to ti od čega? A ti ide, pa idi, to dalje od mi djeca nadamo se i veselimo prvom snijegu. Kako izgleda naša okolina kada padne prvi snijeg? Poslušajmo stihovima prvi snijeg koje izvodi naša Elma. Prvi snijeg, sve je bijelo, sve je bijelo, grad, selo, pore, graj. Cijelo dana, večer cijelo, sunce blista, bijeli sjaj. Bijela breza, bijela staza, bijela zvijezda, bijeli cvijet. Bijela brada, djeda, mezak, svud, babulja, bijeli dvijet. Sve je bijelo, sve je bijelo. Bijela rijeka, bijeli brijet. Cijelo dana, večer cijelo, svud, tiho si pripili snijet. Breza, pod prozorom mojim stoji breza bijela, kao srebro. Pod prozorom mojim stoji breza bijela, s lijevom kao srebro pokrivena sijela. Nad ranama tankim sa snježnim prozorom, sveske kličanke ukrašu prozor. I miše se breza u tišini sama, pahulje gore ko u zlatnim iskrama. A zora se muče kroz šume posvane i srebrnim prahom obrsi po grani. Kako izgleda novogodišnji vlak? Poslušajte u istoj imenoj recitaciji koju izvodi Dalila Jatri. Novogodišnji vlak. Jedne noći iznenada u stanicu moga grada, a nečuja znak, stigao je čudan vlak. Kada sam pune pogledao, učuđu sam čitat stavu, uzduž vlaka krupra sklova, godina se loži doma. Eha sreza bila svima i veliki mi nalet. I za sam kraj zaplešimo i razveselimo se uz neobičan ludi ples, koji izvade učenici četvrtog razreda majdanski ples. Thank you.
još jednu. Pritisnite pauzu. Loša ovaj niže. Južni kraj. I plače, plače,
sad, žali srcem svim i tužan misli za eko, da gdje potok daj. Možda laste slijedi on u dalek južni kraj.